Vama je da preuzmete isto dio odgovornosti, da pridonesete tome da Hrvatska ponovo zauzme onaj smjer koji svi mi želimo da ima. Odgovornost je svih nas na tome. Zato vas ja lijepo molim za potporu ovdje, potporu za glasanje, potporu za sudjelovanje na internetu i komunikaciji i mreži sa Hrvatima diljem svijeta, potporu da pošaljete poruke svojim prijateljima, rodbini u Hrvatskoj da glasaju za onoga za koga vi mislite da treba glasati isto. Ova izborna utrka kada krene bit će prljava, da ne samo da vi možda mene nećete u nečem prepoznati, nego ja sam sebe neću u tome prepoznati, ali to je nešto, nažalost, što moramo biti već sada svjesni. I zato bih želio da ne klonete duhom, jer, kažem, to je nešto što moramo preživjeti, a pogotovo kad se jednom krene, mislim da nemamo više pravo odustati.